Danas je Međunarodni dan ljudskih prava. Oni su mali ljudi, ali brzo će odrasti. Kako god, prava malih ljudi, a i velikih, nemaju rok trajanja. Ona su univerzalna i savremenska. Oni su naša budućnost, a ona počinje sada. Svaka generacija prilika je za stvaranje temelja za novi, bolji svijet. Prilika koju ne smijemo propustiti, prilika za stvaranje svijeta dostojnog djeteta. U ime Kreativno-edukativnog centra Mini Miracles s nama je Amela Divović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama i bolje vas našli. Kroz vaše udruženje i aktivnosti o kojima ćemo svakako govoriti, dio ste dječijeg odrastanja. Stvarate uspomene i sjećanja koja će vjerovatno trajati vašu radionicu, vodi tim stručnih edukatora. Evo, o kakvim aktivnostima i radionici je riječ? Udruženje Kreativno-edukativni centar Mini Miracles uskoro puni svoj prvi rođendan i na neki način jako smo ponosni što smo uspjeli sebe kao takvi utkati negdje u odrastanja velikog broja mališana i što na neki način utičemo na njihov cjelokupan razvoj. Za svako dijete njegov put odrastanja je zapravo njegov prvi, osnovni i veliki zadatak. Na tom putu vrlo je potrebno i kvalitetno uticati zajedno sa svim faktorima, uključujući i roditelje i odgojno-obrazovne institucije, da taj dječji zadatak bude obavljen na pravi način i da ta djeca zapravo stasaju u samostalne i ljude vrijedne svake pažnje. Što se tiče našeg centra, mi u sklopu svojih aktivnosti provodimo radionice koje se zapravo zasnivaju na aktivnostima koje obuhvataju cjelokupan dječji razvoj. Znači, mi kroz te radionice provodimo aktivnosti sa kojima zapravo nastojimo da utičemo na cjelokupan razvoj djeteta kada su u pitanje kognitivne sposobnosti, motoričke, samoaktualizacija, samopomoć itd. Znači, kompletirajući tu jednu sliku na način da kroz igru djeci približimo što bolje i na što jednostavniji način, ono što će im u konačnici veoma koristiti u tom njihovom putu odrastanja. Danas postoje različite metode za pristup djeci. Evo, svako dijete ipak je individua za sebe. Ni za jedno dijete ne važe ista pravila. Koje su najčešće zablude, nenamjerne greške roditelja? Kada govorimo o djeci, svako dijete ima zapravo svoj prag na kojem doživljava određeni položaj. Imate djece kojoj će smetiti samo mala mrvica kada jedu, dok će druga djeca biti totalno musava i bit će im ok. Kod nas imate djecu koja crtaju cijelim tijelom kada je u pitanju kreativni dio naših radionica, a sa druge strane moramo uložiti dodatni napor kako bismo od nekih mališana samo dobili mali prst za crtanje. S druge strane, imate djecu koja u svoju zonu komfora stavljaju sve dostupne igračke da bi se igrali sami, a sa druge strane imate djecu koja se igraju samo sa jednom igračkom. Tako da svako dijete doista jeste individua za sebe i zahtjeva kao takvo individualni pristup. Kada su u pitanju zablude koje roditelji nažalost prave, mi smo danas, mislim i sama sam roditelj, kao takvi izloženi smo mnogim izazovima koje savremeno roditeljstvo nosi, ali jedna od možda najčešćih grešaka je pojava takozvanih sindroma prezaštićenog i razmaženog djeteta. Oba sindroma se zapravo javljaju kao produkt velike ljubavi roditeljske i želje za zaštitom, za pomoći svom vlastitom djetetu. Međutim, i nastaju zapravo iz najboljih namjera. Međutim, nekako trebamo biti iskreni prema sebi i vidjeti ukoliko te namjere ne daju prave rezultate, onda taj način odgoja, odnosno naše ophođenje prema djeci treba mijenjati, jer u konačnici samo ona djeca koja istovremeno dobivaju od svojih roditelja, od cjelokupne okoline i ljubav, ali im se i postavljaju granice, odnosno imaju i neku dozu discipline, samo takva djeca će izrasti u samostalne i kvalitetne osobe, spremne za život koji je, znamo već svi, jako nemilosrdan i u kojem nema roditelja da nas stalno štite. Koliko roditeljima u tom kontekstu pomažu aktivnosti u vašem centru? Kada je u pitanju rad sa roditeljima, tu moramo biti znatno pažljiviji nego u radu sa djecom. Rad sa djecom je
znatno predaniji rad i djeca zapravo osjećaju način na koji vi radite sa njima i mi u našem dosadašnjem radu imamo jako pozitivne feedbacke od roditelja, ali i od djece. Međutim, kada su u pitanju roditelji, baš zbog ovog malo prije što smo pominjali, nekako moramo biti puno suptilniji kada im saopštavamo neke informacije da bi roditelji, da bi im kao takvima ukazali na određene propuste možda koje nenamjerno prave, a koje štete djetetu. Do sada imamo jako lijep odziv i djece i roditelja, obzirom da smo mi centar koji dozvoljava boravak roditelja zajedno sa djecom na radionicama u određenom uzrastu. Do sada imamo, kažem vam ponovo, jako lijep odaziv i jako pozitivne kritike sa strane roditelja. Rekli ste da inkluziji djece, evo, s teškoćama u razvoju i pružanju uzajamne ljubavi. Vi ste zapravo njima pružili priliku, dali im prostor u svom centru. U tom centru imate aktivnosti i za mališane s teškoćama u razvoju. Je li riječ o individualnim tretmanima ili se radi u grupi? Inkluzija je zapravo temeljno pravo svakog djeteta. Tu djecu sa poteškoćama u razvoju morate prije svega pokušati čuti, zatim shvatiti, razumjeti, a ponajprije morate ih voljeti. Jer ta djeca zapravo inkluzijom dobivaju potrebu da budu uključeni u kolektiv i dobivaju mogućnost uključivanja u kolektiv da rade sa mališanima, odnosno sa svojim vršnjacima koji nemaju poteškoću u razvoju. Ali mi ne gledamo na inkluziju kao takvu, kao da je to jedini zapravo njen domet. Gledamo na inkluziju djece sa poteškoćama u razvoju, naš centar, kao nešto što treba da da dugotrajan rezultat i društvu u cjelini i obrazovno-odgojnom sistemu, da zapravo djecu zajedno učimo i toleranciji, i međusobnom uvažavanju, i poštivanju dostojanstva osobe sa invaliditetom i na taj način im zapravo stvaramo jednu sliku da sutra kao odrasle osobe uvažavaju pojedince koji su različiti od njih i da to nipošto ne smije umanjivati vrijednost takve djece u današnjici, što nažalost u našem društvu nije slučaj. Kada je riječ o radu sa djecom, mi imamo i individualne tretmane sa djecom s poteškoćama, ali nastojimo ih što više inkluzirati u grupe sa djecom koja nemaju poteškoće u razvoju kako bi izvukli maksimalan benefit iz takvog rada. I kako oni nekako reaguju na sve te aktivnosti? Pa vidite, kad radite sa djecom sa poteškoćama u razvoju, prije svega, pored stručnosti koju edukator mora da ima, vi morate pažljivo osmisliti i aktivnosti koje radite sa njima i iza toga, pored edukatora, mora da stoji stručni tim i psihologa, i defektologa, i logopeda i svih tih ljudi koji na neki način pomažu rad sa takvom djecom. Kada dobijete prvu riječ djeteta koje ne govori već godinama, kada dobijete osmijeh od djeteta koje nije u stanju da govori, to vam je nekako pokazatelj da radite pravu stvar i da ste zapravo na pravom putu i to vam nekako bude dovoljno. Jer za takvu djecu ogroman je napredak nešto što je za djecu koja nemaju poteškoće u razvoju svakodnevnica i mi se zaista trudimo da takvoj djeci omogućimo što više podražaja da bismo imali što kvalitetniji rezultat. Amela, hvala vam puno na ovom današnjem gostovanju. Hvala vama još jednom na prilici da gostujemo i da širimo ovu divnu priču o djeci i nadam se da će biti prilike da uskoro gostujemo sa nekima od naših mališana i ovom prilikom pozdravljamo i njih i roditelje koji nam konstantno ukazuju svoje povjerenje. Hvala vam puno.